Prema istraživanjima, upravo u doba adolescencije raste učestalost ponašanja kojima mladi ugrožavaju sebe i druge. Vandalizam, krađa ili nasilno ponašanje nisu rijetkost, zbog čega se mladi često nađu u sukobu sa zakonom. Na sudovima za mladež o njihovim sudbinama odlučuju suci porotnici za mlade. Suci porotnici za mladež, to je reguliran zakon o sudovima za mladež koji je u primjeni i mora biti članovi vijeća gdje se donose rješenja i presude za mladež. To je časna, odgovorna uloga koju mora savjesno, odgovorno izvršavati i naravno imaju prioritet i ovlaštenja, budući da su birane osobe koji su socijalni radnici, defektolozi, učitelji, psiholozi, znači koji imaju rad i afinitet sa mladima. Riječ je o ozbiljnoj i odgovornoj dužnosti na koju se tek rijetki odlučuju. Jedna od njih je Nikolina, koja se na natječaj za porotnika sama prijavila. Inače sam profesorica engleskog jezika i književnosti i hrvatskog jezika i književnosti u osnovnoj školi Bogoslav Šulek. Ja se nadam da ću im moći pomoći i sagledati dakle njihove probleme u truku, da ću biti, ajmo reći, blagonaklona prema njima i da ću moći iz drugačije perspektive pomoći samom sudu. Prema Zakonu o sudovima za mladež, porotnike predlaže Županijska skupština i biraju se na mandat od 4 godine. Prijavljeni kandidati testiraju se i anketiraju kako bi se utvrdila njihova sposobnost za obavljanje ovog posla. Iz toga jednostavno izraste najkvalitetniji, najstručniji, koji su najsposobniji u obnašanju te funkcije, odnosno te uloge u svojstvu članova vijeća. I to osobe mora biti, prema Zakonu o sudovima za mladež, osobe suprotnog spola. Sudac Živić dužnost suca za mladež obnaša od 2002. godine. O trendovima na Općinskom sudu u Slavonskom Brodu kaže: u početku razdoblju bilo je veliki priliv spisa maloljetničkih, međutim sad, s obzirom na protek vremena i intenciju, taj se broj znatno smanjuje i zbog toga prije bilo sudaca porotnika za mladež 20, no međutim sad je svedeno na 10. Zato će reći: prisežem svojom čašću da ću se u obnašanju dužnosti suca porotnika pridržavati Ustava i zakona Republike Hrvatske i da ću dužnost porotnika obnašati svjesno i nepristrano, uskoro izgovoriti 10 novih sudaca porotnika u Slavonskom Brodu.